Marin Miletić, saborski zastupnik, mi se pridružio ovdje u studiju. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan vama, svim gledateljicama i gledateljima N1 televizije. Hvala vam. Evo, na tragu ovoga što sam upravo rekla, klimatske promjene su tu, mislim, poplave, požari u Kanadi vidjeli smo. Nije neočekivano više da se te rijeke izljevaju u mjestima pored, naravno, vode. Trebao bi cijeli sustav osmisliti što bolje strategije kako se braniti protiv toga. Sad su i planiranje i tehnologija toliko uznapredovali da možda bi trebalo drugačije gledati na sve ono što se događa. Biti spremni. Nije nas ova kiša zatekla. Mislim, ja osobno nisam geograf niti klimatolog pa da mogu onda stručno govoriti o svemu tome i to zasigurno treba pitati. Ali vidjeli ste da će kiša. Definitivno treba pitati nekorumpirane ljude, struke da o tome govore i na koncu da se onda i sustav cijeli, kao što ste rekli, ispravno postavi. Meni je žao, ja sam bio na tom području Obrovca, Gračaca, cijele Zrmanje, ne znam, 10 puta i neke humanitarne trke trčao i sudjelovao u ekološkim akcijama i žao mi je da uvijek u fokus, barem u našoj zemlji je to nažalost tako, predivni krajevi naše zemlje dođu kad se dogodi neka nesreća, kad nešto što ne valja. I sigurno je ovo, suosjećam sa svim ljudima koji su ostali bez svojih domova, bez svojih stanova, kuća, zemljišta, svojih polja. I veliki je problem da naši građani, mnogi čuju, evo, za Obrovac, pazite, Obrovac je predivan grad. On je, ima Velebit, ima s jedne strane kanjon Zrmanje, s druge strane Novigradsko more, a valjda, da mi Bog prosti, jednu trgovinu smislenu, dakle, u cijelom Obrovcu. A HDZ uvijek se busa u prsa, njima su prsa poplavila od domoljublja, od svega, pa to je njihova tamo utvrda i bilo bi smisleno da se pobrinu za te ljude. Ja ne bih sada želio upirati prstom u nikoga, niti u bivšeg ministra Kalmetu koji danas vedri oblači cijelim tim područjem, koji je prije 15 godina, to sam pročitao na jednom portalu, rekao kako cijela sad riva dolje je napravljena na takav način da je sigurno idućih 50 godina od svih poplava, klimatskih promjena, od svega. Sad vidimo nažalost da to nije baš tako, ali ja ne bih sad htio uopće tražiti krivca, nego dogodila se velika nesreća. Ljudi su ugroženi i sada premijer Plenković treba se isprsiti, pokazati svoje domoljublje, ne jezikom, ne konkretnim djelima, sanirati svu štetu, obeštetiti ljude i pomoći građanima koji su u velikoj nevolji dolje. Da. Prije nego što nastavimo razgovor, ta pčelica, što vam radi tu? Pa u Hrvatskom parlamentu u ove 3 godine posebno sam, osim tema s koje inače se bavim, to su mladi, odgoj, obrazovanje i borba za slobodu. Pčele su mi posebno na srcu. Nekoliko okruglih stolova sam imao. Hvala vam što ste me to pitali, budući da nadolazeći vikend je, pa mislim, svjetski dan je pčela, da, pčelarstva, i u Hrvatskom parlamentu nekoliko dana organiziram, baš traje izložba hrvatskih pčelara, edukacija, 100 učenika mi dolazi u Hrvatski parlament, 20 pčelara iz cijele Hrvatske, i evo, hvala svima koji su mi to omogućili, predsjedniku Sabora koji je dopustio da imam cijeli taj program. Da, i koji se raspitu o pčelama, ali je. Dobro, pčele su nam važne, naravno, za cijeli sustav. Je. Dobro, idemo dalje. Dakle, kolega Raspudić, vi ste u saborsku proceduru uputili zahtjev za osnivanje istražnog povjerenstva o radu stožera za vrijeme pandemije COVID-a. Ispričavam se, posebno sad zanimljivo, otkad izgleda da gospodin Capak i suradnici ne žele nastupati. Otkazali su intervju gospodin Kajić našoj Nataši Božić Šarić u TNT-u. Jutros je trebao biti održan okrugli stol. Vi ste se pojavili, neki nisu. Kolega Bartulica ga organizirao, ja sam uspio stići negdje na pola okruglog stola. Da, ali gospodin Capak se nije pojavio, nitko se nije pojavio od vladajućih, oni očigledno žele sakriti ovu temu, oni skrivaju kao zmija noge sve podatke. Mi znamo, znate šta, dakle, uistinu, da, evo, objasnit ću. Dakle, uistinu, od samog početka je klub Mosta na braniku ljudskih prava, branili smo slobodu građana da sami odabiru ono što misle da je za njih najbolje, tražili smo informirani pristanak, tražili smo da se ljudi ima točno objasni kakvu štetu im donose određene nuspojave, na primjer od cijepljenja eksperimentalnom terapijom, a kakvo dobro im donosi. Vladajući su nas grubo difamirali. Sjetimo se, nas Mostovce su ono na najgrublji način prozivali, ljude koji, svi smo završili neke fakultete, neke doktorate, nešto, ali prikazivali su nas kao ridikule koji su ispali negdje iz neke šume. Mi smo uspjeli izdržati sve te prijetnje. Dobro, ali... Evo, recite. Samo da završim. Danas vidimo da smo bili u pravu cijelo vrijeme.
Dakle, oni su lagali. Pfizer je sam rekao pred EU odborom, dakle u Briselu, da nikad nisu radili testiranja da, na širenje cijepiva. Da, ali samo da vas pitam, i to mi je recimo važno da znam. Znači, ovo istražno povjerenstvo, dakle istražno povjerenstvo, hoće li se baviti samim radom stožera, sad nevezano za cijepljenje i različita mišljenja o cijepivima, dakle, hoće li se baviti, ne znam, je li trebalo aktivirati članak 17, je li trebalo u jednom trenu doći do toga da ljudi ne mogu napustiti područje, pa sve te županije... Praćenje GPS-a i ostalo što su tražili. Što je sa cijepivom u smislu novca poreznih obveznika? Pitam, dakle, hoće li biti na tome je li netko pro ili kontra cijepljena ili će biti ono što se tiče svih građana koji jesu pro i kontra? U istinu idemo široko, ići ćemo zato široko, vas sad vraćam na to jer nas to zanima. Ići ćemo široko jer što je, tu je splet svega. Dakle, tu je očigledno bilo muljavina, krađa, notorni krađa, pa pazite, vi imate varaždinskog mladca, dečka od 24 godine koji osnuje tvrtku, dakle, onda falsificira, a zanimljivo, čovjek je bio robijao. Znači, on je završio u zatvore ili falsificirao novac. Mislim da nije čak Mihelić, poslužio zato jer je bio maloljetnik, ali falsificirao novac. Dakle, vi imate lopova koji falsificira novac, postane punoljetan, osnuje svoju tvrtku, tata mu je poznati bivši saborski zastupnik, mama mu je predsjednica upravnog vijeća Varaždinske bolnice, što je nekako kroz medije, imam dojam, kao da je promaklo, ili dakle moćni HDZ-ovci, dakle, na tom području, i onda mali, gle čuda, odjednom radi milijunske biznise sa vladom. Dakle, i nabavlja COVID testove iz Turske, preparkirava ih iz Kine, u Turskoj ih negdje preparkirava i u podrumima Varaždina i lažne te testove prodaje i čovjek si kupi 2 milijuna 800.000 kuna Lamborghinija Huracana, dakle, strašno. Ali nije samo to, sjetimo se svega što su oni radili, javna nabava. Dakle, to je skandalozno da vlada ni u jednom trenutku, ako vi nemate što skrivati, vi mene pitate, ja ću reći iskreno, ja na to ne znam odgovor, ili ako sam pogriješio, ispričavam se. Ali oni skrivaju kao zmija noge sve javne nabave, a na primjer, vrlo je zanimljivo kad ih je na razini Europske unije, kad se nabavljali respiratori, e tamo može javna nabava, ali u Hrvatskoj ne može i naša Marija Selak je zatražila nekoliko puta, mi kao klub Mosta smo tražili, pa dajte recite nam samo gdje ide novac nas, građana, poreznih obveznika. Plenković to skriva kao zmija noge, zato jer je duboko koruptivna HDZ-ova hobotnica sve promrežila i zato tražim povjerenstvo da izađe van sve ono što su oni čuvali, skrivali, manipulirali, lagali, obmanjivali i zato cijelo to povjerenstvo bavit će se širokim temama. Dakle, širom slikom, dobro. I zato tražimo potporu kolega iz oporbe i vjerujem da ćemo ih dobiti. Jeste razgovarali već s njima? S mnogima jesmo, nismo stigli naravno sa svima, to ćemo kroz ovaj tjedan obaviti, ali imat ćemo širu potporu oporbe. Mislite da će doći do tog istražnog povjerenstva? Nije ni to lako. Gledali smo pokušaje raznih istražnih povjerenstva. Neki su se održali, neki nisu. Dakle, ako Plenkoviću je stalo do istine, pa i do toga da unutar, među svojim ministrima, među svojim državnim tajnicima, među ljudima koji su tijekom pandemije, izgradili kuće, vile s bazenom, obogatili se, ono, milijone zaradili, samo želimo trag novca pratiti da se sazna ko je što bi rekao kolega Nino Raspudić, jamio. Dakle, neka iziđe van, građani to imaju pravo. I ako je Plenkoviću iole stalo do istine i do svog obraza, koliko mu je tog obraza ostalo radi sve korupcije koja je oko njega, ljudi koje on postavio na ključna mjesta, on će to dopustiti. Ako HDZ nastavi dalje koruptivnom stranom svoje politike, onda neka svaki građani znaju da i dalje sve skrivaju. Dobro, pratit ćemo što će biti s istražnim povjerenstvom. Ono što je meni iz moje pozicije je stvarno dosta zanimljivo je to da eto ne žele više razgovarati o epidemiji, gotovo je i pa to oni je se ponašaju kao, rekao sam to nekoliko puta, ali to mi je super, mi je to slika, oprostite mi na ovome, kao zec u šumi. Znači, ono, zec trči, sretne medu, baci se na leđa i pravi se mrtav. Evo tako se HDZ. Dakle, 3 godine su nam skakali po glavi. Građani moraju se prisjetiti. Ja naprijed živim u Kastvu, u Matulje nisam mogao jer je policija stavila branu 600 metara. Dakle, jedriličarima mojima su zabranili na jedrilicu i da na Kvarner izađu na treninge. Tenisačima treninge. Dakle, bilo je potpuno neko ludilo. Covid potvrde su uveli, nisu nikad rađena testiranja na sprječavanje širenja virusa. I zato je Covid ušao među naše bolesne starce u staračke domovi. Zato smo imali na koncu situacije koje smo imali sa smrtnosti. Dakle, potpuno krive mjere, lockdown. A sad se prave kao ništa se nije dogodilo. Zašto? Pa dolaze izbori. 400 tisuća građana je potpisalo na
koncu i naš referendum s 400.000 građana, vi rušite HDZ, šaljete ih ropotarnicu povijesti. I sad se oni tresu i kao ništa se nije dogodilo. I te kako se dogodilo, jedva čekam puštati videa na svojim društvenim mrežama. Imam sva videa, na početku sam pretpostavio kamo će se to razvijati, pa sam to stavljao pa foldere, čuvali. Pa ćemo ljude dobro, podsjećati. Vezano za izbor, evo za kraj, gospodine Miletić, izborni zakon. Dakle, izborni zakon, odnosno zakon o izbornim jedinicama, da budem preciznija. Oporba je dosta ujedinjena oko toga da treba ih naravno uključiti i stručnjake. 11 profesora ustavnog prava je dalo naputke u kojem smjeru bi to trebalo ići. Kaže jučer premijer da svi oni redom su simpatizeri ljevice, manje više, da sigurno nisu glasači HDZ-a i koliko sam ja shvatila, HDZ nastavlja po svom. I neće uključiti ni oporbu, ni stručnjake, osim gospodina Pokosa u svoj... Premijer, meni ga je baš žalostno gledati. On cijelo vrijeme dijeli Hrvatsku. On dijeli Hrvatsku na njihovu Hrvatsku i na našu Hrvatsku. I on se cijelo vrijeme tako ponaša. Dakle, ja sam spasitelj, ja ne znam, ono, čovjek jako je ohol, jako je ovaj, baš je u moći, ono, i mene žalosti da bilo ko proživljava to što on proživljava, jer to nije dobro za njega, da ne kažem dobro, za njegovu dušu. Dobro, da se sad ušli malo u psihologiju, ali neću se držati psihologije, nego evo što se tiče politike. Mislim, pazite, evo ja mogu reći u svoje osobno ime. Boli me John. Oprostite mi na ovakvom izričaju, smekin dž, a John je uvijek smekin dž, samo želim prikazati apsurdnost. Dakle, kakve god oni skroje zakone, MOST je treća politička opcija. Mi smo nacionalna politička stranka. Dakle, mi nismo stranka koja je jaka u jednom gradu, pa čim dođete, ne znam, poslije Karlovca, nema vas nigdje, jeli? Ili ste jaki u Splitu, pa čim pređete dva kvarta, nema vas nigdje. Dakle, u svakom gradu, u svakoj županiji mi imamo svoje vijećnike, u mnogima, dakle, smo jaki, u mojoj Rijeci smo stranka, dakle, gdje imamo 4 gradska vijećnika, preko 10% imamo snagu, u Istri dižemo cijelu organizaciju. Dakle, mi se ne bojimo nikakve Plenkovićeva prekrajanja izbornih jedinica. Da je njemu stalo do pravde, onda kako bi se on ponašao? Pa on bi stavio Hrvatsku kao jednu izbornu jedinicu, stavio bi, ne znam, 3-4% prag kako god i stavio bi da ljudi mogu imenom prezimenom birati svoje građane, dakle svoje zastupnike. MOST se zalaže i za elektroničko glasovanje, mislimo da je to ključno. Ako se Plenković ne boji svojih građana, zašto ne bi preko nekog sustava e-građanina osmisli se pravi, ispravni i dobar sustav, zašto naši građani ne bi mogli glasati sve u redu. Tu smo, dakle, elektroničkim putem. Evo, ja ću vam. Elektroničkim putem, dopisno glasovanje i želimo u stvari, da završim, želimo da svaki glas građanina Republike Hrvatske jednako vrijedi. A ne da se dogodi da vi negdje morate dobiti, sad ću parafrazirati, naprimjer 7.500 glasova da bi ušli u Hrvatski parlament, a negdje dobijete 4.300 i uđete u Hrvatski parlament. To nije pošteno. I mi se borimo za jedan pošteno uređeni sustav. Da, bit će o ovoj temi i dalje govora. Mislim, izborne jedinice su nam važna tema. Vama svakako pratimo, naravno, i što se događa s vašim istražnim povjerenstvom. Hvala vam na gostovanju. Hvala vama puno što ste me pozvali.